Adesso Izad? Izađi? Izađi? Udonja, pa izađi, što se kriješ? Što se kriješ? Što se kriješ? Što se kriješ, mango pe? Izađi, dođi. Dođi, gdje su muda? Gdje su muda, dođi. Gdje su muda, dođi. Muda su u tvojoj mami. Dođi. Dođi. Pa nemaš muda. Ne diže ti se. Ne diže ti se, imaš problem, bolestan si, ne diže ti se. Ne diže ti se. Imaš problem.